Nakon fizičkog sukoba s bivšim igračem Sergejem Jakirovićem 2005. i navijačem Zagreba 2010. predsjednik kluba Dražen Medić ponovo je problem odlučio riješiti šakama. U razgovoru u svom uredu 13. prosinca ponudio je raskid ugovora Vedranu Selišćaku. Gospodin Selišćak je legitimno, naravno, zatražio od gospodina Medića da mu taj prijedlog za sporazumni raskid uruči u pisanom obliku kako bi ga mogao prokomentirati sa svojim odvjetnikom. A nakon toga na 29-godišnjeg igrača Medić je fizički nasrnuo. On je skočio sa stolice, udarile Vedrana u glavu, izvrnuo mu ruku i nategnuo ga za uho i sterao ga u materinu. Mislim, što nije kultura jednoga direktora kluba. Liječnička dokumentacija kaže: snažna stresogena reakcija, natučenje, odnosno kontuzija lica i ruke. Liječnici hitne medicinske su ga uputili na daljnu psihijatrijsku obradbu. Sindikat koji je uputio Selišćaka što napraviti, upozorava da ovakvih situacija, nažalost, još ima. Za ovu situaciju koja je trenutno u hrvatskom nogometu, najviše krivimo Hrvatski nogometni savez. Iz razloga baš tog što je do ovakvih situacija dolazilo i ranije, međutim, na njih se žmirilo, njih se guralo pod tepih i sad imamo totalni kaos u hrvatskom nogometu. Obitelj bivšeg mladog reprezentativca Hrvatske Medića s pravom pita: ja se njega nemam zašto bojati. Ja njemu nisam ništa loše rekla, niti ja njega osobno ni ne poznajem, a on je prema mojem sinu tako postupio. Ja mislim da ne bi ni njemu bilo drago da netko prema njegovom sinu tako postupi i da se tako ponaša. Dražen Medić na pozive nije odgovarao, a iz kluba su nam poručili bez komentara: pustimo neka vrijeme pokaže. Puštamo činice već godinama, pa nam se ovakve stvari i događaju u nogometu.